Pozdrav mili moji i dobro mi došli u novi video u kojem cijeli dan čistimo, tako da ako vam treba motivacije da se uhvatite onog nereda i prljavštine koji vas stišću sa svih strana, došli ste na pravo mjesto. Jer ja sam danas, umjesto da ove sve stvari koje ja inače napravim nedjeljom, prije nego što vam počnem snimati, da mi bude sve lijepo čisto i uredno, došla do ideje da bi upravo taj cijeli proces mogla ovaj put podijeliti s vama. Jer nisam dugo, a znam da nam svima uvijek treba motivacija, osobito za ovakve neke stvari koje su mi bile na to-do listi, kao što je to pranje pernatog ne samo popluna, nego i jastuka. Znači, ti jastuci me toliko dugo već muče, nisam ih jako dugo prala i budući da je to proces koji traje, tjedan dana im treba sušenje da bi bila sasvim sigurna da su se posušili. Naravno da uvijek gledam, čekam priliku da imam nekakav period od tjedan dana, nekakvog stabilnog sunčanog vremena, što se ovaj put zapravo nije dogodilo. Bila je nekakva kišica na vidiku, ali obzirom na situaciju kako smo imali u posljednjem periodu gdje je svako malo bila nekakva kiša, plus ako ovo je još bilo dovoljno dobro, tako da sam se ja ipak odlučila na taj poduhvat. Što se jastuka tiče, tu prije nego što ih perete morate biti sigurni da nemaju nikakvu rupicu kroz koju može onda izaći perje, tako da ako imate takvu situaciju svakako ga zakrpajte, kao što ste vidjeli da sam ja napravila prije ovoga. Nisam se sjetila snimiti. Evo, također ovo pranje će biti cjelodnevna aktivnost, budući da mi od svakog komada tih pernatih stvari stane samo po jedan u perilicu, a nisam imala druge. Stvarno sam pogledala sve programe i zaista jedini koji najbolje odgovara za ovu svrhu je upravo taj koji je namijenjen za pranje pernatih stvari, zato što je on upravo dizajniran da voda ravnomjerno i nježno prolazi kroz svo to perje, a to je program koji traje sat i 40 minuta, tako da evo, nije bilo druge. A ja sam htjela kad to već radim da napravim onako kako se spada, da budem sigurna da su se savršeno opreli. Također još jedna stvar koja je bitna kod pranja pernatih jastuka i popuna je da ne pretjerujemo s deterđentom. Znači sasvim minimalno koliko je dovoljno da se opere, da budemo sigurni da nam neće ništa ostati od kemikalija u perju. Sad sam se mogla uhvatiti nereda koji mi se stvorio u zadnjih nekoliko dana, zašto mi je trebala motivacija. Inače slušam glazbu nekakvu laganiju, opuštenu, nekakvu bosu ili soft jazz, onako ambijentalno u pozadini, ali sad mi je trebalo malo jače. Inače imam playlistu Cleaning Hits, ali sad mi je sustav ponudio kao imaju grupu hitovi, ljetni hitovi iz 60-ih, 70-ih, 80-ih i evo ja sam upalila 90-te, super mi je sjelo, tako da topla preporuka ako imate Spotify. A što se nereda tiče i općenito čišćenja, ako me pratite onda znate da ja ne volim generalke. Ja volim čistiti u hodu i uvijek se trudim održavati jer ne volim taj osjećaj anticipiranja, da znam da me čeka to nekako čišćenje, to znam da ću automatski onda izbjegavati i toliko vremena zapravo potrošiti tipa u ovoj situaciji cijeli dan, ali dogodi mi se ponekad kad imam toliko posla kao što je bilo ovih zadnjih nekoliko dana da ja ne stignem ništa, samo raditi i nešto najnužnije što moram u životu, a osobito kad pospremanje nije samo uzeti stvari i pospremiti, kao što ste vidjeli ove stvari što smo kupili u subotu na placu. Ok, pospremila sam odmah bila povrće u frižider, ali ove druge stvari su zahtijevale ipak neke predradnje, znači trebala sam hrpu toga reorganizirati da bi uopće to mogla pospremiti, što ćete vidjeti kasnije kad se konačno toga uhvatim. I onda vam se dogodi da ja odem u drugu krajnost, znači kad mi je već nered, onda mi je nered do kraja. Ja onda budem ko mala svinjica koja samo tako prelazim preko stvari, ostavljam, to se sve taloži jer znam da kad se uhvatim, onda ću se uhvatiti kako se spada i sve resetirati. To je upravo što sada gledate. Dakle, tu sad krećemo od početka. Znači prvo, prije nego što uopće krenem na čišćenje, prvo treba pospremiti. Dakle, sve istresem, usisam, prašinu, sad u ovoj fazi naravno pa se počelo linjati, tako da je sad to malo intenzivnije svaki dan. Ovo inače napravimo onako, nije to nikakav problem. Imam ovaj nastavak od svog Jimmya, dobrog starog, koji im se već raspada, koliko mi je puta pao, a on i dalje funkcionira, stvarno ga obožavam. I u ovim ljetnim mjesecima kad je sve otvoreno, znači paučina ima posvuda, osobito kad je navečer upaljeno pa uđu ove muhice, to se jednostavno taloži, dođu te muhice pa se uhvate u te mreže. Evo, ovo je nešto što se treba, mislim, ok, ne treba sad svaki tjedan, ali da, evo, meni se sad skupilo, tako da mi je drago da sam to riješila. Naravno, to sve pada na pod, tako da, evo, ovo je sad prva faza, isto kao i prašinu, naravno, mislim, super su mi mali praškići, ona je baš ljepljiv, on mi nije ovako, mislim, općenito prašinu volim uhvatiti sa krpom, dobrom starom krpom, ove su odlične, ova mi je iz DM-a, baš sam je kupila prije par godina, bio je cijeli taj komplet tako tih nekih rozih stvari, a vidjet ćete za što mi treba ova
crna četkica, nezamjenjiva mi je za neke stvari kasnije, a ova siva mi je samo, evo, za skupljanje ovako paučine i super što je teleskopska, jedino što mi se pokidala, tako da ću morati kupiti novu, ovo sam sad baš pazila da se ne odvoje, stalno se odvaja. Također, dakle, ovi nastavci od Jimmya za usisavanje prašine, ne znam, znači, moje oduševljenje, ono prvo originalno koje sam podijelila samo kad sam ga, imam taj video ako vas zanima, mislim izašli su novi modeli u međuvremenu, ali moje oduševljenje nije dalje splasno, ja ga jednostavno obožavam. Za ovakve stvari mi je nezaobilazan, znači ništa na ovom svijetu ne bi moglo usisati dlačice i prašinu sa, na primjer, ove stolice, a vidjeli ste i sami koliko je to itekako nužno. Također za kompjuter koji je prepuno i svih kabela i svih čuda, tipkovnicu da ne spominjem, ja samo s ovom četkicom prođem, ja sam miran, znači pre dobra stvar. Također, ne znam jeste primijetili ovu malu životinjicu dole koja se izvaljuje, ovo mu je sad glavno mjesto u ljetnim mjesecima. Ja sam mu ponudila pločice jer one su ipak hladnije, ali ne, njemu je tu, valjda zato što ja tu radim, pa onda bude pored mene. Ok, krećemo dalje na ogledala. Vidjet ćete kasnije da sam zaboravila prozore oprati jer me dekoncentrirala mašina, bila je gotova, pa sam morala staviti sušiti, ali da, u ovoj prvoj fazi sam oprala ovo ogledalo jer evo vidjeli ste kako je bilo prljavo, znači to se evo svaki par tjedana se tako malo zaprlja, ali nije ga problem oprati. I ne, nisam još napravila onaj najgornji red ovih ogledala koje sam rekla da hoću. To se samo taloži na hrpu onih zadataka koje ću kao napraviti kad budem imala vremena za nešto što mi nije bitno, ni hitno. Evo vidite da se lijepo ispralo, nema rezidua nikakvih deterđenata i pjenice i idem sada prije što bude gotovo, idem staviti, to je bilo ono što me dekoncentriralo da nisam išla u pred prozore pa sam kasnije zaboravila, znači morala sam pripremiti uopće svoj sustav za sušenje. Evo kao što vidite imam sad 2 nova bambusa koje sam pronašla, baš su mi super lijepi, zeleni, super mi se slažu uz vrt i da ne spominjem da su 2 lijepa u kompletu i super će mi služiti za ovaj poplun, vidjet ćete sada koji super sustav i općenito, mislim ja sad toliko rijetko koristim one rešetke, ne mogu ih se riješiti, vidjet ćete kasnije zašto mi i dalje trebaju, ali uglavnom 95% slučajeva ja koristim samo ovaj sustav, znači i zimi, stavim ga, ako je neki topli dan ostavim vani, ako ne prebacim ih preko ormara, znači ne može biti bolji sustav za sušenje i evo stavila sam poplun i za prvu ruku on dakle se sad samo suši i kad se malo prosuši počet ću ga prošuškavati, ali dobro, doćemo do onda, bitno da stavim da se pere u međuvremenu jastuk, dakle stavila sam manje, ipak nema potrebe, mislim, to je samo jedan jastuk i sad je došlo vrijeme da se uhvatim onoga čega sam se najviše, a mislim što sam najviše izbjegavala, ali evo, uspjela sam i ovaj put to izbjeći, pa sam se uhvatila nečeg što mi je manje zlo, ajmo tako reći, malo mi je manje bilo odbojno, osobito sad kako imam mašinu za pranje, tako da to stvarno nije nikakav problem, da pače gušt mi je, radila sam palačinke punjene sa skutom i orasima, to sam bila podijelila s vama u jednom videu, ako vas zanima mogu vam staviti link, tako da ova je taman ostala zato što je izgorila, to dijelo je izgoreno, ali bez brige, presudio je muž kasnije. Kako sam imala vremena za praviti palačinke, bez brige, to je spadalo među prioritete, zato što sam imala skutu koja je isticao rok trajanja, pa sam eto to morala napraviti. A ovo sad nije nikakva generalka, ovo je sad samo pospremanje nečega što inače radim nakon svakog kuhanja, mislila sam zapravo samo oprati štednjak, ali kad sam već radila, ajmo reći, generalku, odlučila sam se pospremiti i ovaj dio. To inače sam savršeno organizirala da ne moram uopće toliko često raditi, jer kao što vidite ovdje su sve drvenine i zapravo njihova svrha je da kad štrca od kuhanja ili prženja, da one zapravo tu upijaju, tako da ja to ne moram uopće čistiti, da pače što više ulja na njima, to, mislim, to njih hrani, ajmo reći, na neki način, tako da ja u principu samo kad inače perem štednjak, samo pobrišem ovaj dio, ovo što je vidljivo, a njih tako ostavim, ali evo svako toliko dobijem želju da ih lijepo malo očistim od prašine. Evo, to me služi ova četkica, joj kako je super ova četkica, i za pranje povrća, i za evo ovakve stvari, priručne, izvrsna, te neke male stvari, mali gadgeti i živi od Temu isto, gdje možemo kupiti sve te stvari. Uglavnom da, evo sad sam ovu priliku iskoristila da to sve lijepo resetiram i
lijep mi je taj osjećaj stvarno. Kad je sve čisto, uredno, onda počnem stavljati na to dekoracije. Ovo isto naravno radim kroz dan, ali evo sad je i ovo bilo prljavo, tako da predivan mi je ovaj osjećaj. Znači kad se već nakaniš čistiti, znate i sami kako to izgleda. A što se sredstva za čišćenje koje koristim tiče, to sam isto naravno podijelila s vama, to je ono koje sam napravila u jesen i dalje sam ga nastavila raditi, jer bez obzira što je to jesenski miris, meni je on najbolji do sada. To je toliko intenzivno, doslovno kao aromaterapija cijelo vrijeme. Dok čistim, stavit ću vam link gdje sam ga radila. Pored ovih svih sjemenčica koje su nam nestale, morali smo se opskrbiti s vučkovim poslasticama, inače nestale su nam te jedne koje on obožavao najviše iz dućana gdje smo ga inače kupovali, pa smo ajde za prvu ruku probali mu dati te DM-ove za koje on pokazao da ih naprosto obožava i evo mi sad već neko vrijeme koristimo te DM-ove, stvarno mislim, ne znam, po sastavu mi se čine, ok, mislim ne jede on sad poslastica puno, te koje smo koristili su stvarno vrhunske, znači samo meso, ali evo nema veze, za prvu ruku dok ne dobiju ponovo bit će dobre i ove sjemenke i ovo ostalo, to nije to stvarno problem pospremiti, zato što sve ima svoje spremnike i da, uvijek pišem ono što mi je ponovno nestalo, ali vidjet ćete, ono što mi predstavlja problem je, odnosno su te neke nove stvari koje mi se stvore i sad moram za njih stvoriti mjesta u kuhinji, kao što je to bio slučaj s ovim nekim PR paketima koji su mi se baš isto skupili tih nekoliko dana. Ovo konkretno su bili medovi iz ovog jednog obiteljskog gospodarstva, ne samo medovi, znači medovi s okusom, stvarno super stvar rade, liofiliziraju, znači ovim smeđim paketićima je zapravo liofilizirano voće, dakle sami uzgajaju voće, liofiliziraju ga i onda ga umiješaju u medove koje sami proizvode. Mislim, stvarno super ideja i super inicijativa, ali da, ja sam tome sad morala pronaći mjesto da mi bude tu negdje na vidjelu, jer ako ih pospremim, lako sam ja to mogla pospremiti u ostavu, ali zaboravila bi 100%, to je nešto što, mislim, želim potrošiti, želim da mi tu bude, jer to su stvari koje se sve miješaju tako neka pića i htjela sam baš da mi tu bude pri ruci. Prvo sam mislila da ću ih staviti ovako u ovu košaru, jer upravo tome sam i htjela da mi ona služi kad ovako dobijem nešto, da privremeno dok mu ne nađem mjesto da mi stoji tu. Ali sam se onda sjetila svoje police, pa mislim i polica mi služi tome, za dekoraciju, za šalice, za što god mi zatreba u nekoj fazi života. I evo sad u ovom trenutku mi je savršeno došla upravo za sve te neke PR stvari koje sam dobila, predobre stvari koje baš želim konzumirati svakodnevno i bila sam jako sretna što su, baš su mi lijepo stale ovdje. Evo tu je ta moja ostavica gdje ima, zaista je bilo mjesto za njih, ali evo, kao što rekao, još je ovo bolje rješenje, bila sam prezadovoljna s njim i da, sad je u biti trebalo pospremiti ostatak kuhinje. Mislim, ovo sada što radim isto nije nešto što radim baš svakodnevno, obrišem ovaj dio koji mi je tu pri ruci, ali ne čistim baš ovo skroz iza ove košare. Zapravo jako dugo nisam čistila i moram priznati da sam se isto iznenadila da nije baš toliko bilo prljavo. Koristila sam, znači ovo sredstvo je univerzalno za sve, odmašćivač, za sve ove kuhinske prljavštine i za ovako nekakve svakodnevne, to je na bazi bijelog octa. I da, sad kad sam već krenula raditi generalku, onda je jedna stvar vukla drugu, pa sam htjela napraviti napu, počistiti, odnosno sve te začine na napi, jer zaista, ali zaista dugo ih nisam čistila, nisam mogla vjerovati koliko dugo. Vjerujte mi, ja mislim da ja to nisam čistila od kako sam postavila te začine. To je bilo prošlo ljeto, evo ne znam, stvarno mi se čini da nisam i mislim super je bila situacija obzirom na tu okolnost, a ove kutije isto kako sam njih, isto je to bilo prošlog ljeta, joj svašta sam radila nešto prošlog ljeta, ali da, od kako sam njih stavila ovdje, ovo čišćenje ovog gornjeg dijela je mači kašelj, znači s vremena na vrijeme, pa evo ne znam jesam li zapravo uopće i to i kad čistila, znači jesam, samo između sam pobrisala, ali da, sad već dugo nisam, pa onda sam ih odlučila baš skinuti i to se ipak malo zamasti, pa sam zato koristila ovo sredstvo, da ipak malo odmasti tu prašinu, sve lijepo počistila, sa kutija je potrebno samo prašina, jer to je ono što redovno čistim i ovo je zapravo sad bio problem, jer zaboravila sam da sam ja zalijepila tu
kako bi se mogla lijepo izvlačiti. Ovo je isto sve stemula, to ima, opet ću vam i taj link staviti. Izvrsna stvar, obožavam je stvarno, nem što je predivna, nem što je korisna. Ja sam to bila zalijepila kako bi se mogla tako izvlačiti, došla je ta mala ljepenkica s tim i zapravo mogla sam ja to malo jače potegnuti, ali bilo mi je žao, pa sam onda čistila oko nje i da, ja mislim da ja nisam čistila u cijelu napod onda. Koristila sam opet ovo sredstvo, malo sam trebala staviti i deterđenta, zato što nije bilo dovoljno, to su ipak baš jako bile slijepljene masnoće, samo sam stavila još malo u to sredstvo, stavila još malo deterđenta ovog običnog za suđe i to vam je inače najbolja kombinacija. Znači za čišćenje vam treba samo ocet, deterđent za suđe, soda bikarbona, evo, stvarno, ja tako godinama čistim, stvarno minimalno kupujem sredstava za čišćenje. Nedavno mi je palo na pamet da si olakšam, kao počela sam se olakšavati u zadnje vrijeme, pa sam si kupila prvi put, ja ne znam, je li ikad, sredstvo za čišćenje pečnice i vjerujte mi, ta kemija, taj smrad je meni bio toliko odbojan da ja ne znam, ja to opet ne čistim. Kad mi se pokvari ova pečnica, kupit ću onu koja se sama čisti. Evo, ne znam, baš mi javite ako imate iskustva s takvim pečnicama, da li to stvarno funkcionira? Jer tako bi trebao i frižider biti koji ne ledi, pa meni opet ledi i ne znam. I zamrzivač isto, navodno da postoji taj koji ne radi one, ne da ne smrzava, nego ne radi one kao nakupnine leda. Tako da me to isto zanima, ako možda imate takav neki pa mi javite, svakako sam zainteresirana, što god da mogu se osloboditi, da ne moram čistiti, sve ću to kupiti. I evo, gotova nam je mašina, odnosno prvi jastuk, stavila sam odmah i drugi. Ovo je bilo sasvim dovoljno deterđenta, evo to je ta neka količina i njega, dakle, stavljam na ovu rešetku i sad vidite, znači to su sad te rešetke koje imam i čuvam ih, zauzimaju, mislim, nije da mi, ne znam koliko mjesta ovaj dio iza ormara je baš namijenjen za njih, ne zauzimaju toliko mjesta, ali opet voljela bi se i njih riješiti da mi ne trebaju, ali trebaju me za ovakve neke stvari tipa za ručnike. Evo, ovu rešetkicu koristim samo kad imam mašinu punu ručnika i tih krpica, jer stvarno ne može, to je previše toga, previše površine zauzimaju da ne stanu na ove male bambusove. Tako da evo, samo zbog toga, a ovu drugu čuvam, evo, kad već imam ovu, pa onda ajde neka, iako stvarno ne znam kad sam je zadnji put koristila, prije sam na njoj držala posteljinu, a sad evo kako posteljinu sušim na rešetkicama ovim, onda evo nema potrebe. Evo, došlo je vrijeme da pospremim kupaonicu, znači ovo je nešto što recimo radim jednom tjedno. Očistim školjku, u nju stavim, evo, ovo je kemijsko sredstvo koje sam kupila, prije sam i nju isto sa sodom bikarbonom, ali evo, time sam se olakšala i to mi ne smrdi toliko. Stavim da ostoji neki 10-15 minuta, poklopim. A što se tuše tiče, tu sam isto ribanje svela na minimum minimuma. Kao prvo, zavjesa. Živjela zavjesa. Nema bolje stvari od toga. Kakva kabina, ma može izgledati najljepša na svijetu, baš me briga. Nakon samo jednog tuširanja izgleda neuredno. Ona cijela kupaonica izgleda neuredno. Ovako kad imate zavjesu, zavjesa je lijepa sama po sebi i taj kamenac koji se skuplja, ja ne znam, to valjda otpada u korištenju, jer mislim, ja nju ne trebam niti pratiti svake prijestupne doslovno. Ovaj ostatak tuše s ovom krpicom nakon svakog tuširanja prođem, onako samo prođem, tako da nikad zapravo nemam naslage koje moram ribati, osim evo te kade koju, opet kažem, svako toliko pošpricam je samo s alkoholnim mocom, ostavim 10 minuta da djeluje, ma ne treba ni toliko, dovoljno par minuta. Školjku inače čistim na svakodnevnoj razini, ovako s ovim dezinficijentom, zato što nikad ne koristimo ove plastične koje se ne mogu razgraditi, nego samo biorazgradive, a one nažalost ne dolaze u dezinfekcijskoj varijanti, pa onda je ovako. Ja čistim tu školjku tako da se ovaj gornji dio gdje se sjeda čisti svakodnevno i on zapravo nema potrebu za nikakvom generalkom. I da, nakon 10 minuta, nakon tih par minuta zapravo što djeluje alkoholni ocat, otopi kamenac, dovoljno je samo izribati s nekom pastom. Meni je super ova Pink Paste i njezin Scrub Daddy i ova pasta, jedna isto što sam je dobila u paketu Mystique, je izvrsna, stvarno super ti proizvodi. I evo, to je to, bila sam gotova konačno s kupaonicom, uzela sam Sanitol jer on će mi trebati za sljedeći zadatak, a to je dakle usisavanje, odnosno mislim pranje. Ja kad sam vam službeno promovirala ovaj proizvod, ovaj Roventin perač čistač, nisam vam smjela pokazati da s njime perem tepihe jer to nije u tehničkim specifikacijama proizvoda, on nije za tepihe, ali ja privatno evo sad mogu jer ovo nije sponzorirano, znači
ovako ću vam šapnuti da ja to redovno radim i ovi tepisi Stemoa su dušu dali, obožavam ih, nek priča kogod što hoće, ali nikad u životu mi nije bilo lakše održavati. Čistim stan, ovaj dio ispod, vidite, znači sad radim s onom četkicom što sam rekla, super mi dođe za ovo i vidite koliko prljaštine i gledajte koliko taj prljaštine skine, znači to je mokro, on opere površinski taj tepih, pokupi sve dlačice, svu prljavštinu, ali to je sve s gornje strane, znači to će se osušiti za, ne znam, 15-20 minuta, a znam da je sve dezinficirano, čisto, prozračno. Evo, ja sam presretna s ovim rješenjem. Jedino što sam tužna je što ne mogu više kupiti onu Zofloru, nema je više nigdje u Hrvatskoj, ja sam je bila pronašla u Intersparu, ali to su očito bile zadnje zalihe, jer kad sam išla tražiti, više je nisam mogla pronaći, na internetu je nema nigdje, morala bi naručiti direktno iz Engleske, što se ne isplati, mislim, s carinom i sa svime, tako da evo, nisam baš toliko nabrijana, pronašla sam se ni toliko i nema naravno ni približno miris kao ta Zoflora, ali mislim služi svrsi, dezinficira i to je ono što je meni najbitnije. Ali da, poanta svoje priče je da su ovakvi mokro suhi perači, znači koji u jednom potezu usisavaju i peru podove, ne znam, isto jedno od tih blagoslova koje nam toliko olakšavaju život i ova nova ja, evo, koja umjesto da si otežava život, radi na tome da si olakšavam, evo, nije moglo bolje rezonirati sa mnom u ovoj fazi mog života. Da ne spominjem koliko sam se ja opustila što se tiče čišćenja, evo, prije bila obsesivna s tim čišćenjem, ne bi se smjelo ovo dogoditi uopće. Prije da bude ovakva prljavština na podu, meni to sad nije nikakav problem. Ako se dogodi par dana za redom, baš me briga, nek se skupi, zato što znam da imam ovo malo čudo, da ću, ne znam, 20 minuta, pola sata imati potpuno čist stan. Evo, predobro. Bez obzira što je u pitanju dezinficijens, uvijek naravno kupaonu ostavim za zadnje, odnosno ovaj dio tu kod školjke gdje ipak te kapljice se raznose. Eto, to je zadnji dio kojeg počistim i odmah nakon toga ide na pranje. Ja ga odmah nakon svakog ovakvog korištenja, ne koristim ga svakodnevno, nego baš kad imamo ovakve velike generalke, nakon čega ga lijepo operem i kompletno četku i sve i to je to. I drugi jastuk se oprao i bila sam gotova s pranjem ovih pernatih stvarčica. Sad kreće sušenje, zapravo već je krenulo i poplun i ovaj prvi jastuk, svaki put kad bi bila tu negdje u blizini bi malo prošuškala i to se dakle nastavilo sljedećih tjedan dana. Preko noći bi ih unosila u stan, onako kako sam vam rekla, i kad bi bio neki oblačnjikav dan, preko dana bi ih obavezno iznijela na sunce, kažem, cijelo vrijeme bi ih ušuškavala. One grudice koje bi se stvorile, to je osobito bitno razbiti, ali to ću vam zapravo i pokazati na kraju videa. Sad sam samo htjela još oprati prozore, sam se sjetila da nisam, a zaista su jako prljavi i tu imam strategiju, uvijek imam ove dvije krpice od mikrofibre. Ovu jednu nije bitno kakva je, s njom je bitno samo da operem recimo u 2 navrata, da operem u nečistoću, onda s ovom finom, za nju je bitno da je ona fina, znate, za prozore, i s njom operem unutarnji dio prozora i onda nakon toga taj kao čistu varijantu vanjskog, nakon toga budu baš savršeno čisti prozori. I time sam konačno bila gotova sa čišćenjem ovog dana. Baš sam se umorila, moram priznati, ali onaj osjećaj kad je iza vas čist stan, prozračan, kojeg ja onda još želim dodatno uljepšati kako bi još bolje uživala u toj prozračnosti sa nekakvim eteričnim uljima. Evo, ovo je kombinacija koju sam odabrala za danas. Znači, eterično ulje lavande, limuna, eukaliptusa i mente. Eto, ne može svježije od toga. S time sam zamiricala stan, sjela i uživala u pogledu na ovu predivnu noću koju, evo, da podijelim s vama.
Moj dan čišćenja je bio ponedjeljak, a u subotu sam već bila potpuno sigurna da mi je popun suh. On se osušio već nakon 2 dana, ali ovo je ostalo bilo za moju sigurnost zato što ga spremim u vakuumiranu vreću. Moram biti potpuno sigurna da nema ni trunka vlage jer će se stvoriti plijesan u protivnom. Jastuci s druge strane do subote nisu bili suhi, djelovali su kao da jesu, ali bi se pod prstima tu i tamo mogla pronaći neka nakupljena perja, pa sam onda sljedećih nekoliko dana pazila da ih u potpunosti razgradim prije nego što sam ih vratila na krevet i evo, to je to. Time smo došli do kraja ovog videa. Hvala vam što ste se još jednom družili sa mnom. Hvala vam što ste tu i što ste toliko divni prema meni. Novima želim dobrodošlicu na kanal i svakako vas pozivam da se pretplatite. I to je to, nadam se iskreno da sam vas se motivirala na čišćenje, ako vas možda to danas čeka, a do sljedećeg videa vam šaljem puno pusica, puno toplih zagrljaja i puno vas pozdravljam. Bog!